2011. godine. Oni oboljenicima koji se smatraju Hrvatima, jednostavno iznenađeni smo što naši racionalni argumenti nisu bili dobro prihvaćeni. Vidjeli ste da sam bio čak i objektom vrijeđenja, da sam bio prozivan da nosim nemir, da prozivam prijetim, da vrijeđam ovaj dom, što naravno s indignacijom odbijam, jer diplomatičnost i racionalnost mojih argumenata i nastupa čini mi se da ne govore u prilog toga. Naravno, ovaj čin će imati svoje posljedice, mi ćemo ga kao odluku gradskih vlasti prihvatiti i vidjeti što ćemo dalje činiti. Sigurno da pitanje bunjevačkog jezika, govora kojim i mi govorimo, na koncu u kojem sam ja objavio nekoliko svojih knjiga i vrlo jasno i nedvosmisleno sam doznačavao i svoju pripadnost bunjevačkom rodu i radio na afirmaciji Ikavice da se nećemo miriti sa tim. Ovo jeste odluka koja će imati dalekosežne posljedice, ali sa druge strane mislim da u demokracijama sloboda naših izbora i naših htjenja, naših ciljeva neće biti dovedena u pitanje kada je i slučaj bunjevačkog govora. Ohrabreni smo da je u Srbiji moguće uvoditi službeni jezik i za zajednice gdje nema pripadnika više od 15%, isto ćemo učiniti na teritoriju grada Sombora, lokalni samouprava Apatin, Bač i na teritoriji cijele autonomne pokrajine. I tamo će, to će biti lakmus papir, je li politika pozitivne diskriminacije vrijedi spram svih zajednica ili samo spram nekih. Oni koji su favoriti političke klase koje je sada u Srbiji na vlasti. Zahvaljujem.